Gospodine, u kratkom vremenskom razmaku, dakle od 3 godine, Dinamo je prošao put od osvajanja evropskog trofeja, kasnije i do prezimljavanja u tadašnjem vrlo jakom kupu pobjednika kupova. Vi ste jedna od konstanti u toj generaciji, ali za početak da se prisjetimo što se zapravo promijenilo u toj sezoni kad ste izborili proljeće u odnosu na kup Velesans i Gradu. Nije više bilo Stjepana Lamze i Slavena Zambate, ali koje su bile uz njih glavne promjene? A nije bilo ni pokojnog Jukića, nije bilo Brnčića, dakle 4 stožerna igrača iz 67. ali uvijek još je ostalo nas preko 10 koji smo sudjelovali u osvajanju kupa Velesajmskih gradova. I dakako bili smo i u ovom, ajde nazovimo okrnjenom sastavu, još uvijek izuzetno respektabilna momčad. U kakvom ste ozračju dočekali to ljeto 1969. dakle sezonu koju ste završili tim plasmanom u proljeći? Jer između ste imali 2 ne baš uspješne sezone. Izgubili ste protiv Bolonje pa protiv Fiorentine. Kakva su očekivanja bila nakon tih rezultata? Pa u svakom slučaju, u bilo kojoj međunarodnoj utakmici u kojoj smo mi igrali, mi smo očekivali uspjeh, i to s pravom, ne? Ali desilo se da, recimo, s Bolonjom koju ste spomenuli, odigramo 0-0 tamo, a naslov u Gazeti della Sport sutradan glasio je, kaže, ajme tebi Bolonju u Zagrebu. Mi smo na sredici promašili toliko prigoda, završilo je 0-0, kad je Cvek kao desni branič bio u 4 pozicije da dade gol. Međutim, ovdje, znate kakvi su Talijani, dadu vam gol pa se zatvore, pa se mučiš, pa eventualno izjednačiš, pa onda opet, baš mislim da je Haller bio strjelac 2 pogotka u tome i ispadali smo u tim utakmicama. A situacija pred ovo sudjelovanje i u proljeće, znači, zapravo prethodila je svemu tome jedna veličanstvena turneja po Južnoj Americi, dakle druga za redom. U prvoj smo bili skoro 2 mjeseca, odigrali 15 utakmica, a ovo je drugo nešto kraći vremenski period, ali izuzetno zahtjevna s obzirom na protivnike koje smo imali. To je u 2 navrata bila reprezentacija Perua u Limi, koja je odmah nakon toga na svjetskom prvenstvu bila 3. ili 4. Pa onda Santa Fe kao vodeća momčad Kolumbije i onda najveći južnoamerički turnir u Santiago de Chileu, na kome su sudjelovale 3 njihove najbolje momčadi, Colo-Colo, Katolika i Universitario Chile, pa onda sama činjenica, kompletni Santos, prvak Meksika, Amerika i mi. Činjenica da smo mi pozvani na taj turnir zapravo govori kakav smo dojam i utisak ostavili godinu dana prethodno, a to je potvrđeno i samim novčanim angažmanom sa 5000 dolara koliko smo imali po utakmici. Napravo sad smo došli u situaciju na 10.000 dolara. Nekome nešto taj novac možda ništa ne govori, ali činjenica da jedan Santos u kome su igrali tada Felix, Carlos Abelto, Rivaldo, Clodoaldo, Lima, Coutinho, Edu, kažem, bez Pelea, a znači to je 7 reprezentativaca tada gotovo nedodirljivog Brazila, imali su istu cijenu kao mi, da kako sa ulaskom Pele ta je cijena otišla dvostruko ili trostruko više. 5 dana prije početka te evropske sezone, prije velike utakmice protiv Slovana, ovdje je gostovao Santos. To su 2
zahtjevne, velike utakmice u kratkom vremenskom razdoblju. Koliko je vama to predstavljalo neku poteškoću? Naravno, konačni rezultat sugerira da nije, jer ste dobili Slovan 3-0. Međutim, kako ste se spremali za te dvije vezane utakmice? Pa ništa. Nama je bilo predivno čuti i predivno izaći na teren i igrati protiv kompletnog Santosa predvođenim Peleom i još ne izgubiti tu utakmicu. Santos je tada bio vrh vrhova svjetskog nogometa. Dakako, čak i u toj utakmici mi smo mogli doći do pobjede, no pobijediti Santos u tom periodu bilo bi zaista ekstremno velik uspjeh. A onda nakon toga slijedio je taj Slovan iz Bratislave, prvo kolo pobjednika Kupa Kupova. Mi objektivno ništa nismo znali o tom čehoslovačkom predstavniku. Tek kasnije su saznali da je on došao eto, u prvom kolu kao pobjednik iz Kupa Kupova iz prethodne sezone i to pobjednik nad Barcelonom 3-2 u finalu, što je govorilo o snažnoj, kvalitetnoj momčadi, a i činjenica da su stožerni igrači Slovana bili i stožerni igrači reprezentacije Čehoslovačke, Horvat, braća Čapković, Jokl, ne znam da li Adamec i još neki. I sad 3-0 pobjediti jednu takvu momčad, morali ste briljantno igrati i mi smo zaista odigrali jednu briljantnu utakmicu. Sjajno, pogotovo je išlo Čeru na desnoj strani i mene na lijevom krilu. Čak smo nakon toga imali nekakav reprezentativni skup, pa su voditelji tada reprezentacije, pokojni Miljan Miljanić i ovo, gledali tu utakmicu. I pravo se čudili kako je to bilo, da oni ni jednom ne uspijevaju vas onemogućiti, naši izravni rivali, da ne mogu nas u jednoj individualnoj akciji, nisu nas uspjeli spriječiti. I zapravo 3-0 bilo je minimalac kako je prošao Slovan. U revanšu bilo je nešto tješnije, 0-0, ali na toj utakmici mi smo bili apsolutno bolji. Imali sjajne i izgledne prigode, pogotovo u Gucu iz prekida, jer je naš trener Ivica Horvat sjajno uočio da Slovan voli loviti na opsa i zamke. Mi smo to koristili. Nažalost, Vuc Mirsen nije bio u pravom elementu, što inače jeste i čini. On je bio sjajan golgeter, pa je ta utakmica završila 0-0. Kako tumačite takve oscilacije? Dakle, imamo Slovan Bratislava, koji je nedvojbeno iznimno snažna momčad u to vrijeme. Osvajač kupa pobjednika kupova, dakle branitelj naslova koji je pobjedio 3-2 Barcelonu, dolazi u Maksimir u prvoj sljedećoj utakmici, ne samo da primi 3 gola, već ima Dinamo ovakve 3 velike prilike gdje je Gucmitl ide 1-1 i još su bile, ja mislim, 3 ili 4 prečke iz statistike. Mislite momčad? A sve? A čujte, sve vam najprije ovisi o danu. Sastale su se dvije odlične momčade. I Slovan je bio, a i mi smo bili apsolutno odlična momčad. I jedno je išlo, drugu nije. Ali to što njih nije išlo zapravo je činjenica da ova druga, dakle, naša momčad je briljantno odigrala tu utakmicu i Slovanu da kako nije bilo spasa. Otprilike jednako dobru utakmicu odigrali ste i u sljedećem kolu protiv Olimpika iz Marseja. U to vrijeme je također vrlo snažna momčad. Doduše u tom trenutku bez kasnije svoje velike zvijezde Josipa Skoblara, koji u tim trenucima je trebao potpisati ugovor, vratiti se iz... Da. A Marsej, treba spomenuti samo imena reprezentativaca Marseja, pa da se vidi koja je to snaga i koja je to momča. To su Karnuć na golu, Lopez, Đorkajev, Boskije, Magnusson, tada jedan od najpoznatijih i najboljih Šveđani, najboljih napadača Evrope, Lube, Josef i sada izbaciti ti u momčad, morate igrati briljantno, a istovremeno potvrđujete i snagu, vlastitu snagu, vlastitu vrijednost. Mislim, 1-1 je završilo u Marseju i baš na toj utakmici Skoblar se vraćao
ajde neki kažu, iz neuspješnog izleta u Njemačkoj. On je bio u Hanoferu, ako se ne varam. Pa je tamo se zadržao vrlo kratko, dakle niti mjesec, dva dana, pa se vratio nazad. Pa u svakom slučaju, to što on nije igrao, bilo je dobro za nas, jer Skoblar, ne treba ništa samo kazati Skoblar, i znate o kome je riječ, o kakvom igraču i kakvih problema on kad se pojavi u noći nosi. I nakon 1-1 u revanšu, Marse nije imao nikakvih izgleda. Tu je golovima briljirao Majo Novak, koji je zabio čudesne golove. Mislim da je na Čerčekovo dodavanje s desne strane. A Vabecovo dodavanje, da, ne znam, netko je dodavao. On je u skoku, dakle u skoku, samo propustio loptu kroz noge i onda petom poslao loptu u suprotni kut. Kažem, to je ti golovi, dakako, velika su vrijednost i za nas, jer smo pobjedili, a i za Maju. Ali zamislite da je netko drugi na njegovom mjestu, neko veliko evropsko ili svjetsko nogomet dalo takve golove, to bi bile priče, to bi bila slikanja, to bi bili filmovi. Ne? I kao čudesne stvari, evo vidite Maju Novaka koji je bio, ajde, ne stožerni igrač, momčad, ali jedan vrlo dobar klubski igrač, bio je u stanju napraviti tako velike nogometne stvari. Na proljeće vas je čekao Schalke. Tu ste upisali dva poraza, u Gelsenkirchenu ste primili gol u zadnjim minutama. Što je bio problem? Jeste li u tom proljeću doživjeli pad forme ili je u pitanju bila, kako smo pričali svojedobno, pretreniranost? Pa da li, mi smo, dakle, prethodila je ta velika turneja po Južnoj Americi u kome smo mi zaista briljantno predstavljali i Dinamo kao klub, a i hrvatski nogomet. Činjenica da smo nakon Montevidea u dva susreta s Peñarolom i Nacionalom, koje su predvodile tada svjetske zvijezde, Spencer, Rocha, Manga, Mazurkijević, dakle i sama činjenica da su oni tada bili vodeće, uz Santos vodeće momčadi Južne Amerike i svijeta, da smo mi nakon te dvije utakmice na kojima smo odigrali 0-0 s Peñarolom, ali samo zahvaljajući domaćim sucima koji su spašavali na sve moguće načine Peñarol, pa onda nakon Nacionala 2-2, dobili poziv od River Plate u Buenos Aires, a poziv smo dobili jer je River igrao sa Bokom odlučujuću utakmicu za prvaka Argentine i s obzirom da je River bio domaćin, oni su očekivali da kako da će pobijediti u toj utakmici, biti prvaci Argentine. I sad zamislite, pored svih mogućih velikih imena tada i Južne Amerike, oni pozivaju nas da budemo njihov sparing partner u proslavi tada šampionske titule. Što samo govori, jer oni su i gledali te utakmice, one su bile televizijski prenosene i na temelju naših igara su nas i pozvali. Nažalost, River nije prošao, Boka je pobjedila, pa je ta utakmica bila odgođena, proslave ništa i mi smo se vratili. I sad smo došli iz ljeta sa prekrasnih terena, tvrdih, bez kapi kiše, bez ništa, došli smo veljača u Zagreb. A u Zagrebu, evo, ne ovako, malo gore vrijeme, bile i puno više snijega koji se topio i tako. I ostalo je, ja mislim, nekroz dva tjedna do te utakmice sa Schalkeom. I tu je, mislim, ozbiljno pogriješio naš trener. On je tempirao formu za tu utakmicu na način da je pokušao da se mi što više prilagodimo terenu, kliskom, blatnjavom i tako. I pokušao sa istrčavanjem
dionica od 50 metara, 100 metara ovdje i zapravo momčad koja je bila u vrhunskoj formi, kompletno spremna, doveo u poziciju zamora i to je očito bilo u toj prvoj utakmici koju smo izgubili 3-1. Mala promjena je bila i u sastavu, pa onda umjesto Faće branio je Stinčić i baš i to nije bilo pogođeno jer je Stina prvi gol primio izravno iz korner linije. Čovjek je išao centrirati, nažalost, to se dešava. Loptom je otišla preko noge i ravno otišao gol. Ali da je Fichtel, ako se ne varam, čistač, dakle, on nam je dao gol. Čak ne znam, možda jedan od branića govori u kakvom smo mi bili stanju i zapravo uvjerljivo izgubili utakmicu u kojoj smo bili apsolutno favoriti. Vjerovali da možemo, mada i Schalke i u to vrijeme bio špic momčad Bundeslige. Rijezi, kakav je bio odnos sa publikom u to vrijeme? Jer mi imamo situaciju da u doba kad ste osvajali Kup Velasensi gradova, ta publika je nosila momčad, međutim već na sljedećoj prvenstvenoj utakmici je stadion bio poluprazan nakon Lidza. U vrijeme kad Dinamo izborio proljeće u Europi, top tema je bila zviždanje Novaku i Gucmirlu. A čujte, zagrebačka navijačka publika bila je strašno izbirljiva. Mi smo je i naučili na odlične, pogotovo međunarodne rezultate. I onda nije čudo. Njoj zapravo najljepši primjer je povratak iz Lica. Mi smo osvojili Kup Velesanskih gradova. Prvo i jedino nogometno zlato u 100-godišnjoj povijesti hrvatskog nogometa. To je prvo i jedino zlato. I sad zamislite, nakon veličanstvenog povratka i dočeka iz Lica u kome bilo više od 50.000 ljudi, što na dočeku na aerodromu, pa na povratku u grad, pa onda u Haulikovoj gdje smo bili predstavljeni i tako. Za nekoliko dana nakon toga igrali smo prvenstvenu utakmicu sa OFK Beogradom, mislim. Dobili smo mi tu utakmicu, ali stadion je bilo 20.000 gledalaca, ali nama je to bio poluprazan, objektivno. Stadion koji je primao 50 bez problema. Pogledajte, jel? Na dočeku, pola, kažem ono, slikođo pola Zagreba, a na utakmici, ne. Oni su brzo zaboravljali, čini mi se, brzo zaboravljaju ta velika ostvarenja i zapravo čekaju da se nešto novo, još bolje i veće dogodi. Teško je uspoređivati različita vremena, pogotovo kad su u pitanju desetljeća. Jer danas igrači nema pravila da moraju čekati u Dinamu do svoje 28. godine. Inozemni protivnici mogu imati neograničen praktički broj stranaca. Vi u jednom natjecanju imate po nekoliko klubova iz svake od Liga petice. Dakle, teško je uspoređivati ta vremena. Međutim, što prepoznajete iz vaše generacije u današnjem Dinamu? Gledate današnji Dinamo, vidite li zajedništvo u momčadi kako je vas krasilo? Koje su spone? Pa upravo kad je riječ o zajedništvu, onda je to prva i velika spona. Mislim da je novi trener Dinama napravio ozbiljan zaokret u pristupu momčadi. Pretpostavljam i u radu, jer bez promjene u radu i pristupu radu ove druge stvari nisu moguće, nisu ostvarive. Dakle, on je zaista na pravom putu, sve međunarodne utakmice do sada to apsolutno potvrđuju i mislim da Dinamo ovog trenutka, mada dolazimo do jednog stanovitog apsurda, naš poraz sa Schalkeom za nas je bio neuspjeh. A gotovo 50 godina poslije, u istoj poziciji u kojoj smo mi tada bili, sad se nalazi ova nova generacija Dinama, za njih je to fantastičan uspjeh. Je li nešto što prethodnim generacijama, koje su bile možda i bolje nego što je ova današnja, trebalo je 48 godina da dođu u to poziciju. I ovo što ja
gledam i pratim, mislim da je Dinamo apsolutni favorit u susretu sa češkim prvakom. Zašto to kažem? Česi su, treba sve mjeriti. Dinamo je sjajno odigrao svoje pripremne utakmice za onaj, ne znam zašto, poraz sa Austrijom, ali sve ostalo bilo je za svaku pohvalu. Dok češki prvak strašno loše, trenutačno, barem po formi, kotira. On na pripremama gotovo nije mogao dati gol. Nije, i to nije igrao s nekim, Bog zna kako, velikim imenima, čak ni osrednjim, i konačno i startao je u prvenstvu sa 1-1 sa mlada Boleslava. I još k tome, u toj utakmici izgubio je ponajboljeg obrambenog igrača. I ovakva češka momčad u odnosu na Dinamo, a s obzirom da je Dinamo, mada ovaj rezultat sa Istrom ne mora ništa značiti, jer je ovo izazov ekstra velik. I ono što je bitno, u svim tim ekstra velikim, bar do sada, na međunarodnom planu Dinamo je odgovarao fantastično dobro. I ja očekujem da će čak u prvoj utakmici u gostima Dinamo stvoriti takvu situaciju da će sigurno proći dalje. Hvala lijepo.